Dobrodošli u emisiji Srca Europe, izravno iz Brisela i Europskog parlamenta. Današnji gosti su hrvatske zastupnice Dubravka Šuica i Ivana Maletić, te hrvatski zastupnik Davor Škrlec. Ja sam Alen Legović. Dobrodošli. Ekonomija i financije, uprava i zapošljavanje. Što možemo očekivati od nove vlade u Hrvatskoj, a što od hrvatskih europarlamentaraca iz Brisela i Strasbura? I kako se nositi s novim i nastavljenim izazovima migracije u Europi? To su pitanja na koja tražimo danas moguće odgovore. Hrvatska je u trećoj godini članstva u Europskoj uniji. Posljednja je ušla u ovaj klub i obitelj koji prijeti da izgubi neke članice Veliku Britaniju. S druge strane, Hrvatska želi i u Schengen, koji se u međuvremenu razvodnjava i ozbiljno je u opasnosti. Unatoč svim poteškoćama, u usporedbi s građanima u većini zemalja članica, Hrvati su veliki zagovornici članstva u Europskoj uniji. Što odgovarate svojim kolegicama i kolegama u Europskom parlamentu, zašto su Hrvati euforični? Gospođo Šuica, zašto je Europa i Europska unija za Hrvate toliko fascinantna? Pa ja se ne bih s vama složila da je toliko fascinantna, niti da su Hrvati euforični. U svakom slučaju, Hrvati očekuju puno od Europske unije i to je realnost. Očekuju puno jer nakon toliko godina bivanja u onom sistemu naš glavni cilj je bio ulazak u Europsku uniju i naši građani su se nadali i nadaju se blagodatima Europske unije i žele živjeti jednako kao što žive građani drugih zemalja Zapadne Europe. Do sada se još ta naše punopravno članstvo u Europskoj uniji nije do kraja na terenu realiziralo i stoga od nove vlade se definitivno očekuje da se iskoriste sve one pogodnosti koje Europska unija nama nudi. Nakon pristupanja to nismo realizirali, ali ja se nadam da ćemo u ovom mandatu uspjeti i da će naši građani zbog toga što su strpljivi, ako hoćete odgovor na pitanje, očekuju dobiti, ako prije svega naravno europske vrijednosti želimo dijeliti i dijelimo ih već, međutim ovdje se radi o financijama i žele novac iz europskih fondova, odnosno žele pokretanje projekata, odnosno žele povećanje zaposlenosti i to je ono što čemu se svi Hrvati nadaju i dobro je da je tako. Hrvatska je 6 godina bila u recesiji. Na vidiku je blagi oporavak Hrvatske. Što je sada najvažnije da se postave pravi temelji za gospodarski polet, ostvari financijska stabilnost i dovedu, kako to najavljuje novi premijer, strana ulaganja u Hrvatsku? Gospođo Maletić, što vi mislite? Pa moramo se značajno promijeniti jer trendovi ovi koji su se mijenjali u 2015. godini isključivo su pod utjecajem pozitivnih kretanja u Europskoj uniji, a ne pozitivnih promjena koje su se dogodile u Republici Hrvatskoj. I to je ono što sad nova vlada dobiva u nasljeđe. Zapravo jedan sustav koji nije moderniziran, koji nije usklađen sa pravilima i procedurama Europske unije, sustav koji je još uvijek poprilično trom, državu s velikim problemima, velikim proračunskim deficitom i dugom, u dvije smo teške procedure prekomjernih makroekonomskih neravnoteža i prekomjernog deficita. Dakle, to je sve ono što sad novu vladu čeka, brojni izazovi s kojima se moraju suočiti i prvi potezi će sigurno ići u tom smjeru. Znači, kako kvalitetno fiskalno konsolidirati javne financije i ostaviti istovremeno dovoljno prostora za pokretače rasta, kako aktivirati neiskorištene resurse koji mogu dovesti do kvalitetnog ekonomskog rasta i razvoja, a ne ovo što se sad događa da samo pod kapljicama pozitivnim koje nam stižu iz Europske unije doživljavamo blage pozitivne trendove, ali u odnosu na druge puno niže, tako da Hrvatska divergira. Znači, Hrvatska mora konačno početi konvergirati i približavati se Europskoj uniji, a vlada sa svojim potezima dobrih strukturnih reformi, investicija, otvaranje izvora financiranja poduzetnicima, korištenjem europskih fondova može to sve preokrenuti u pozitiv.
Hrvatska je mala zemlja za veliki odmor. To je nekoć bio slogan za strane turiste koji su trebali otkriti i posjetiti Hrvatsku. Prve vijesti za 2016. i najave stranih turoperatora i agencija ukazuju da Hrvatskoj predstoji nova, rekordna godina i još više stranih turista. Koliko je u Hrvatskoj promišljen zdravi balans između održivog turizma i zaštite okoliša i prirodnih resursa? Gospodine Škrlec, vi ste član Europskih zelenih. Koji su vaši projekti i ideje da u Hrvatskoj održiv turizam zaživi i još više se proširi? Hvala na pitanju. Evo, ja sam i član odbora u Europskom parlamentu za transport i turizam, tako da spajam zapravo to naše strateško područje i ovdje u Europskom parlamentu. Ono što Hrvatska definitivno ima kao svoj jedan bogati resurs, a to je zdrava hrana koja se jedno može proizvesti u zdravom okolišu. I to je nešto što bi mi trebali i kroz, ja bih rekao, naša poduzeća koja se još uvijek u državnom vlasništvu, kroz poduzetnike koji imaju obiteljske hotele ili obiteljski smještaj, seoskog gospodarstva, ali i druge lance, zapravo promovirati zapravo tu našu hranu. Ja bih na jedan pristupačan način rekao da navučemo zapravo te naše goste na tu kvalitetu i da oni tu našu hranu, naravno, pošto smo članice EU, bez problema mogu naravno odnijeti nakon godišnjeg odmora u svoju zemlju, ali isto tako da za vrijeme godine kada nisu u Hrvatskoj osjete želju da zapravo i mogu svojim državama tu hranu također kupiti, onda je to zapravo šansa da stvaramo jednu vrlo veliku dodanu vrijednost, znači i kroz izvoz i kroz usluge, znači u Hrvatskoj. To je sve povezano, znači kad kažem zdrava hrana, ona nastaje u zdravom okolišu, dakle bez korištenja pesticida, kemijskih sredstava, na dobrom tlu, sa dobrim zrakom ovoga, dakle to je nešto čemu zapravo trebamo težiti. Što, gospođo Šuica, konkretno očekujete od resornih ministara i kakvu suradnju predlažete s vaše strane, sa novom vladom Republike Hrvatske i sa ministarstvima, konkretno vezano uz vaše područje rada, ministarstvom prometa, ministarstvom turizma, ministarstvom poduzetništva, obrta i ministarstvom socijalne skrbi i mladih? Pa svakako predlažem jedan integrirani pristup. Moram se osvrnuti na dosadašnji rad gdje dosadašnja vlada, konkretno premijer, nije nikada niti u protokolarni susret ugostio europske parlamentarce. Znači, očekujem suradnju na svim razinama, jer sve razine vlasti treba integrirati. Pa i europski parlamentarci nisu neka izdvojena enklava. Dapače, nalazimo se na vrelu informacija, sudjelujemo u svim odborima koliko je to moguće s obzirom na broj članova naše delegacije. Mislim da je neophodna suradnja, neophodno je informacije brzo dijeliti i brzo koristiti sve blagodati koje su nam na raspolaganju, jer u protivnom ćemo se dovesti u poziciju koju smo se doveli, o čemu je govorila kolegica Maletić, da do svibnja ćemo, nažalost, možda nećemo iskoristiti, ali želimo vjerovati da hoćemo iskoristiti taj novac. Znači, suradnja je vrlo važna, posebno kad se radi o infrastrukturnim projektima. Obzirom sam i ja zamjenica člana u Odboru za turizam i promet, mislim da je neophodno važno da pokrenemo i nastavak izgradnje Jadransko-Jonske autoceste, kao i Pelješkog mosta, koji nam je preduvjet, a to još nitko u Hrvatskoj nije tako izrijekom rekao, ja ću danas reći, preduvjet za ulazak u Schengen. Hrvatska neće ući u Schengen, možemo sve ispuniti one uvjete, ali sve dotle dok se ne ujedini, ne poveže, Hrvatska nema uvjete za ulazak u šengenski prostor. Mislim da je to trenutno nepopularan projekt, obzirom da neki zagovaraju ukidanje, dokidanje i zamrzavanje Schengena. Mi želimo ući u Schengen, to nam je vrlo važno i želimo se osjećati kao punopravna članica. Strašno me osobno smeta što u EU imamo prvorazredne i drugorazredne članice, što se dijelimo na bogate i siromašne, što se dijelimo na sjever i jug, eurozona, ne eurozona, to su činjenice, ali isto tako smatram da moramo svi težiti da budemo, zbog toga i jesu kohezijski fondovi, sama ta riječ to govori, neophodno je da budemo jednako razvijeni i da imamo ista prava. To trenutno nije slučaj, ja to želim ovdje reći, stoga vjerujem da će nova hrvatska vlada, pogotovo premijer i njegovi suradnici, dobro razumijeti o čemu se radi i da će koristiti sve ono što je ovdje na raspolaganju. Stoga mi stojimo na raspolaganju i želimo vrlo usku suradnju. Čini se da će u Hrvatskoj najvažnije odluke donositi se u trokutu premijer, ministar financija i ministrica uprave. Tu će se zasigurno dogovarati i strategija smanjenja deficita. Gospođo Maletić, koja su vaša zapažanja i što će Brisel i Europska komisija još tražiti od Hrvatske, odnosno dublje pitano, može li se spasiti izgubljeno, tu mislim prije svega na novac kojeg je Hrvatska izgubila ili nije povukla koliko je mogla iz EU fondova?
Pa ja sam upozoravala još 2015. godine kad je postojala još neka šansa i tračak nade da se ne izgube sredstva iz razdoblja 2007. i 2013. tadašnju vladu da se mora ubrzati, da mora snažno investirati u pripremu i provedbu projekata, ubrzati procedure odabira, ojačati administraciju, ukloniti prepreke koje su stalne kroz imovinsko-pravne odnose pa se ne uspijevaju projekti do kraja pripremiti i tako. Međutim, to se naravno nije odradilo i ono što nas čeka u 2016. to više nitko ne može spasiti je gubitak sredstava iz razdoblja 2007-13. To je zbog posla koji nije odrađen u 14. 15. odnosno 13. 12. i jednostavno ti novci doći će do tog dekomitmenta, odnosno oduzimanja nepotrošenih sredstava. Rekla sam, moglo se još nešto učiniti, recimo početkom 2015. ali je vlada koja je bila ostala gluha na sva upozorenja. Ono što naravno sad treba napraviti je da se gubitak dalje ne nastavlja, znači treba raditi na omotnici 14-20, otkloniti sve prepreke i omogućiti brzu i kvalitetnu provedbu projekata kako ne bi došlo u daljnim godinama do novog oduzimanja sredstava, a naravno pri tom treba jako voditi računa i o dugu i deficitu, kvalitetnom proračunu i fiskalnoj konsolidaciji, jer to su upravo zahtjevi s razine Europske komisije. Podsjetimo se da je još prošlu godinu vlada bila pred odlukom koju je Europska komisija namjeravala donijeti, a to je da nastavi onaj najteži stupanj korektivnog mehanizma u proceduri makroekonomskih neravnoteža kada slijede kazne. Po prvi put su se pred takvom odlukom Europske komisije našle dvije države, Francuska i Republika Hrvatska kao nova država članica. Europska komisija je odlučila biti blaga, ne pokrenuti taj mehanizam u 2015. Sad u 2016. nema poboljšanja kad je u pitanju Republika Hrvatska, ali Europska komisija će sigurno dati novu šansu novoj vladi i ja sam sigurna da će nova vlada to znati dobro iskoristiti i kvalitetnim promjenama Hrvatsku pomaknuti u puno pozitivnije pozicije. I to ćemo intenzivno pratiti. Hrvatski premijer, predstavnik dijaspore, ministar financija, ugledan stručnjak, nema niti 40 godina, na stranu sada stranačka pripadnost. Je li to vama, gospodine Škrlec, godi kao političaru koji predstavlja Hrvatsku u ovom parlamentu u kojem radi 750 zastupnika iz još drugih 27 zemalja članica Europske unije? 49 godina. 49. Pa da, ja sam otprilike sa isto godina ušao u prošlu vladu kao stručnjak ovoga, ali sam brzo otišao iz nje jer sam bio u manjini. Dakle, ja sam zadovoljan što ova vlada ima puno više stručnjaka u svom kabinetu. Ono što bi skrenuo pažnju da zapravo bi bilo jako dobro kad bi postala dvosmjerna komunikacija između ministara i predsjednika vlade sa nama, europarlamentarcima, ovdje pogotovo po pitanjima koje se tiču strateških važnosti ovoga Europske unije i Hrvatske, da zapravo iskoriste i znanja drugih Hrvata koji rade u Briselu, što je vrlo dragocjeno, a mislim da se do sada jako slabo koristilo, i da kvaliteta te komunikacije bude na toj razini da ne bude da ja lakše dobijem termin razgovora sa potpredsjednikom Europske komisije ovdje u Briselu nego sa ministrom u Hrvatskoj vladi. I za kraj, ne možemo naravno zaobići temu migracija. Broj izbjeglica i migranata iz Turske koji dolaze na grčke otoke nastavlja se preko takozvane balkanske rute i nije se znatno smanjio tijekom ove zime. Sve više zemalja članica Unije odlučuje se na pojedinačne akcije. Ne članica Unije Makedonija, čini se, obavlja posao koji bi trebalo odraditi Grčka. Slovenija i Mađarska traže uspostavu zida i bodljikave žice na grčkoj granici, a od njemačke kancelarke Merkel očekuje se promjena politike prihvata izbjeglica migranata zbog pritiska iz vlastitih njemačkih redova. Je li politika zakazala? Vraćamo li se u nacionalne egoizme i što može Europski parlament, europske politike, vi kao zastupnici ovdje učiniti, gospođo Šuica? Pa složila bih se s vama da je Europska unija, kad su migracije u pitanju, zakazala.
Dakle, europski projekt skoro pa je zakazao. Međutim, želim vjerovati da ćemo to ispraviti. Činjenica je da je sve bazirano na solidarnosti, ali i na odgovornosti. Vidjevši da ne funkcionira zajednički europsko rješenje, svaka zemlja je posegnula za svojim rješenjem i na taj način spašavala samu sebe, uvjetno rečeno. U početku smo se skoro pa negodovali vezano za projekt premijera Orbana, ali na kraju su sve zemlje koje su ga kritizirale posegnule za takvim rješenjem. Ja osobno ne smatram da je žica rješenje. Za mene je žica, to sam već više puta rekla, dublinsko pravilo, dakle registracija ispravna putnika. Budući da se to nije dogodilo, a ukoliko i druge zemlje počnu to primjenjivati, znači ukoliko Slovenija tako postupi, Hrvatskoj neće biti druge nego isto tako postupiti, ali ja osobno vjerujem da do toga neće doći, da ćemo se dogovoriti, budući da dosadašnja vlada i dosadašnji oni koji su bili zaduženi za vanjske poslove, ali i za unutarnje, imali su jako loše relacije sa Srbijom, imali su ekses sa Srbijom, imali su ekses s Mađarskom i sa onim vlakom, sa Slovenijom su imali problem rijeke Sutle. Dakle, sve tri zemlje koje nas okružuju nisu se dogovarali. Znači, dogovor, postoji stara ona dogovor kuću gradi, ja jednostavno vjerujem da će novo ministarstvo vanjskih i unutarnjih zajedno s premijerom znati kako rješavati taj problem. Što se tiče Merkel je činjenica da je ima takvu politiku i potpuno je, mogu reći slobodno, tvrdoglava, bez obzira što joj ne idu u prilog istraživanja. Istraživanja joj ne idu u prilog, međutim ona usprkos tome ima svoju viziju i želi na taj način postupati. To je već liderski i to smatram zaista hrabrošću, moram priznati. Ja vjerujem da će doći do jednog zajedničkog europskog dogovora, jer ukoliko, kao što je neki dan premijer Tusk, ne premijer, nego predsjednik Europskog vijeća Tusk tu u Europskom parlamentu rekao, da ukoliko kroz dva mjeseca ne nađemo rješenje, europski projekt će doći u pitanje i Schengen će doći u pitanje. Kad nema Schengena, nema ni eurozone, zaista je dramatična situacija. Iz toga sam uvjerena da će se skupiti glave, da ćemo se dogovoriti, da ćemo naći rješenje, a rješenje na grčko-turskoj granici. I danas imamo, i sutra je rasprava o odnosima Europske unije i Turske, i bez rješenja u Turskoj nećemo ići naprijed. Isto tako treba uzeti obzir da dogovor je da se plate 3 milijarde eura Turskoj, međutim na račun toga Turska očekuje otvaranje određenih poglavlja, a ta poglavlja se odnose na slobodu medija i slobodu izražavanja, što u Turskoj nije baš slučaj. Iz toga takva jedna kompenzacija nije baš prihvatljiva svima u Uniji. Zbog toga je problem, ali jednostavno tamo će se problem morati riješiti, da ne kaže da se problem mora riješiti u Siriji, da se mora riješiti uzroci rata i da tu velike sile trebaju se upregnuti od Sjedinjenih Američkih Država nadalje. Stoga, naravno, Rusije. I stoga ovo je jedno vrlo, vrlo kompleksno pitanje. Mi smo samo žrtvom posljedica tog pitanja. Gospođo Maletić, vi ste i članica delegacije za Crnu Goru. Crna Gora je susjedna država. Vidimo da tamo postoje unutarnjo politički problemi i ukoliko se zatvori granica prema Grčkoj, migranti i izbjeglice će tražiti druge putove, možda preko Albanije, Crne Gore i opet preko Hrvatske prema zapadnoj i srednjoj Europi. Očekujete li da bi izbjeglički val u Crnoj Gori, pored domaćih problema, mogao dodatno uznemiriti hrvatsko istočno susjedstvo? A to je sad, znači, sve je moguće, sve varijacije na temu, teško je predvidjeti što će se događati. Upravo ovo što je i gospođa Šuica istaknula, nama je jako, ni jedna država članica sama to ne može riješiti. Znači, to jednostavno nije pitanje pojedine države. Ja sam bila i u Makedoniji, imali smo zajednički parlamentarni odbor, pa su onda pitali Makedonce kako vi ne zaustavite izbjeglice, puštate ih da prolaze kroz Makedoniju. Ja sam se onda digla i rekla, pa li vi vidite kolika je to državica, koliko sredstava je uopće njoj dano da zaustavi izbjeglički val, pa oni nemaju mehanizme, snagu, ni instrumente da zaista naprave nešto što ne može ni jedna druga država članica. Tako isto, to se isto odnosi na Crnu Goru. Dakle, jednostavno se problem mora rješavati tamo gdje je izvor problema i tamo gdje je žarište, a ne možemo ovako
ovako te pojedine države i važno je da Evropska unija konačno zauzme tu konkretniji stav, da se dođe do kvalitetnijeg rješenja upravo zbog toga da ne dovodimo daljnje u probleme države Istočne Europe. Gospodine Škrlec, posljednje pitanje. Povratak stvarnosti izbilje kao za vrijeme željezne zavjese. Mnoge zemlje pripremaju se za uvođenje graničnih kontrola, a to su neke već i učinile. Putovanje bez kontrola u srednjoj i zapadnoj Europi nekim mladima je nepoznato. Kako Europski zeleni pristupaju rješavanju ovog problema? Kako zapravo spasiti Schengen? Pa, ja bih rekao da čak za Europsku uniju nije toliko problem putovanje mladih, makar je mobilnost jedna od temeljnih prava zapravo građana Europske unije i to je ono nešto što bi trebali braniti, pa time i Schengen. Jako veliki zapravo problem je za poduzetnike. Nerazumijevanje europskog gospodarstva, kako to da se na granici ne može razlikovati kamioni od izbjeglica. Dakle, to je jednostavno nepojmljivo. Dakle, vidimo da očito postoje problemi unutar pojedinih država članica da se zapravo organiziraju na koji način oni mogu zbilja kontrolirano prihvaćati ove te izbjeglice. Mi smo već davno, znači u proljeće 2015. godine, kad još zapravo taj izbjeglički val nije zapljusnuo Europsku uniju iz Grčke, znači u tom dijelu mislim, rekli da bi zapravo trebalo organizirati, odnosno da Europska unija treba mijenjati pravila na koji način zapravo se radi taj izbjeglički režim, odnosno da se pravo na azil zatraži ne u Europskoj uniji, odnosno u članici države u kojoj već migranti dođu, nego da to bude izvan Europske unije i da onda prijevoz tih azilanata bude na siguran način, a ne kako se sada događa da još uvijek imamo situaciju da se oni utapaju u Egejskom moru. Da je tu Turska jako značajan partner Europske unije, ja mogu potvrditi, ja sam član delegacije za Tursku i član grupe prijatelja Turske, tako da Europska unija će riješiti svoj problem izbjeglica, a time zapravo i problem ovoga Schengena, kada počne Tursku promatrati kao partnera, a ne kao nekoga ko se kao, ne znam, neka treća zemlja želi priključiti ovoga Europske unije. Da se već događaju pomaci u tom smjeru, ja mislim da je Hrvatska malo, ono kako se kaže, ispod radara prošla informacija da se ciparsko rješenje nazire, da se zapravo ide na federaciju na Cipru, što znači da je zapravo Turska prihvatila Europsku uniju, a Europska unija Tursku kao određenog partnera. Znamo da se zapravo bez Turske problem Cipra nije mogao riješiti. Pa vjerujem da će zapravo ključ rješenja za Schengen biti u Turskoj, odnosno u partnerskom odnosu prema njoj. Bez obzira na otvaranje poglavlja, koliko će to trajati tako dugo, ali jedan partnerski odnos ovoga je preduvjet zapravo za održavanje Schengena. I to ćemo isto pomno pratiti. Dakle, spašavanje Europe možda i Angele Merkel, smanjenje broja migranata kao i intenzivnija suradnja Vlade Republike Hrvatske i hrvatskih zastupnika u Europskom parlamentu, o tome ćemo razgovarati i u našim idućim emisijama. I toliko za danas u emisiji Srca Europe. Sa vama su u otvorenom studiju u Europskom parlamentu u Briselu bili hrvatske zastupnice Dubravka Šuica i Ivana Maletić i hrvatski zastupnik Davor Škrlec. Ja sam Alen Legović, do skorog javljanja u novom izdanju iz Srca Europe. Can we now make this short promotion clip straight afterwards? Which one? Dakle, vi ostanite, samo sjedite, to je samo najava. Ok? Can I do it? Dakle, sad ćemo snimiti najavu emisija. Ekonomija i financije, uprava i zapošljavanje. Što možemo očekivati od nove vlade u Hrvatskoj, a što od hrvatskih europarlamentaraca iz Brisela i Strasbura? I kako se nositi s novim i nastavljenim izazovima migracije u Europi? Pitanja su na koja tražimo moguće odgovore u emisiji Iz srca Europe. U studiju za vas hrvatski zastupnici u Europskom parlamentu. Ivana Maletić, Davor Škrlec i Dubravka Šuica. Pratite Hrvatsku, pratite Europu, pratite nas iz srca Europe.